2008. gradonačelnik Bandić odlučio se naručiti za dobrobit svojih građana i pokojeg Pajde 600 nadstrešnica. Napravljen je natječaj u kojem se tražilo da je zainteresirani ponuditelj za izradu nadstrešnica mora u svakoj od 3 godine imati prihod u visini vrijednosti ponude i da materijal za nadstrešnice mora biti najskuplji inox oznake A316. Nadstrešnice su morale biti gotove u 60 dana, što je naravno gotovo nemoguće. Traženi prihod za izradu komunalne opreme u visini vrijednosti ponude za izradu nadstrešnica nije imala niti jedna tvrtka u Hrvatskoj. Onda su Pajde izmislile formulaciju kojom pod komunalnu opremu spadaju ni manje ni više nego tramvaji koje proizvodi tvrtka Gredelj, koja i pobjeđuje na natječaju. Meni najsočniji detalj je kako je komisija potpisala zapisnik i ocjenu ponude. Potpisani Mario Anušić u to vrijeme bio je na godišnjem odmoru. Njega je potpisao Damir Đerzić. Nije bilo ni Ankice Vuk, nju je potpisala Vesna Božičević. Vesna Božičević je pak prilikom svjedočenja na sudu izgubila pamćenje. Ne sjeća se tko je pobjedio na natječaju za nadstrešnice. Ne zna koji je projektant izrađivao dokumentaciju. Ne sjeća se je li USKOK-u pročitala zapisnik prije potpisivanja. Ali zna jedno, na USKOK-u ju je bilo strah i nije je bilo ugodno razgovarati s državnim odvjetnikom zbog njegovog rentgenskog pogleda. Gredelj, koji je poslužio kao protočni bojler, posao je odmah proslijedio Bandićevom Pajdi Željku Šelendiću Šeli, poznatim kao prodavatelju povoljnog stana Ani Mariji Bandić. Šela nadstrešnice nije radio od zadanog inoksa A316, već od 30% jeftinijeg A318. Tvrtka Gamont, koja je gradila temelje nadstrešnica od grade, pak zatražila dodatnih 5 milijuna kuna za vantroškovničke radove koje je grad platio. Najveći dio tog iznosa glasio je na postavljanje prometne signalizacije, semafora, čunjeva, drvenih koza. Kako je pak ta prometna signalizacija od 5 milijuna kuna izgledala, najbolje pokazuju stvarne fotografije. Kao što se na fotkama lijepo vidi, nije bilo nikakve prometne signalizacije. Tvrtke koje su izgubile na natječaju, Varmont i Euromodul, prvo su komade postavljenih nadstrešnica poslale na analizu, gdje su dvije neovisne institucije utvrdile da se ne radi o inoksu A316, nego o njegovoj jeftinijoj varijanti. Nakon toga su analizu i cijelu priču doturili medijima. Gradonačelnik Bandić naređuje svom Pajdi u gradskom kontrolnom uredu da iskontrolira nadstrešnice. Pajdi iz kontrolnog ureda nije vidio ni namještene uvjete, ni zamjenu inoksa, ni prometne znakove. Zato i postoje Pajde, da ništa ne vide. Ekipica falsificira svih 300 obrazaca o izvedenim radovima, ali geniji su zaboravili da se originali čuvaju u tvrtki koja je nadstrešnice projektirala. Za marifetluke oko nadstrešnica sada se na županijskom sudu ekipici. Petko Gavrilović, vlasnik je tvrtke Gamont i majstor je za prometne znakove. Vesna Lubin bila je u gradu kontrolor i izvršitelj. Davor Jelović, Bandićev je pročelnik koji je sve blagoslivljao. Kako nije baš pametan, na radnom sastanku u poglavarstvu rekao je da je Gredelj već izrađuje projektnu dokumentaciju. Rečeno je ušlo u zapisnik. Bilo to 17 dana prije nego li je grad Zagreb objavio natječaj za nadstrešnice. Od 600 planiranih nadstrešnica napravljeno ih je 350 i nisu se radile 60 dana, nego godinu i pol. Prema USKOK-ovoj optužnici zamračeno je 6 milijuna kuna. Koja je poanta priče? Kako je lijepo baviti se kriminalom. Idemo krast!